Omer radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Zaista se djela vrednuju prema namjerama i svakom čovjeku pripada ono što je namjerio." Na vratima smo mjeseca Ramazana, mjeseca kada se uzvišenom gospodaru obraćamo svojim postom, svojim učenjem Kur'ana, različitim ibadetima, teravijama i mukabelama, mjeseca kada trebamo posebnu pažnju posvetiti svojim namjerama, iščistiti svoje namjere od svake primjese. Kaže se da je namjera vjernika bolja od njegovoga djela, a da je djelo licemjera bolje od njegove namjere. Vjernik želi učiniti dobro djelo, a nekada možda nije u prilici, a licemjer učini dobro djelo, ali je to učinio kako bi ga drugi pohvalili. Mjesec Ramazan nam je prilika da posvetimo pažnju onome u svome životu što smo zanemarili. To je naše srce i naša duša. Svoje tijelo hranimo posebno 11 mjeseci, i dorčkom, i ručkom, i večerom, ali nažalost svoju dušu i srce zanemarujemo. Zamislite čovjeka koji fizički 2 ili 3 dana ne unosi hranu i piće u svoj organizam. Šta se sa njim dešava? A sada zamislite nekoga koji na desetine mjeseci ili možda godina ne unosi ovu duhovnu hranu u svoje srce. Zamolimo gospodara da mjesec Ramazan bude prilika kada preispitujemo svoju iskrenost u svim svojim djelima. I mjesec Ramazan neka bude prilika kada ćemo iščistiti svoje namjere kako bi bili što iskreni u svim svojim postupcima.